Evo
Uđižek! Uđižek! Bravo! Bravo! Bravo!
Ehi, ehi, ciompa questo.
Corner!
godinu sa 24. Ja bih sad promenio neku godinu. Malo, majko, nije malo, sve upetirate, ko dalje malo. Ovo je dobro, ovo je dobro. Ako! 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 Ako!
sve im je svirao, sve. Miljane, aj pritisak malo izvrši. Ima ti iste boje dresove. Kule, evo ga Kule, Kule bre, kreni. Evo ga Grujo. Grujo losi je sam. Evo ga čvora u nogi. Bio, već izašla lopta. Thank you.
igraču. A nama ne smira ovamo na centru, smo radili na jedna mala Ono prije što rezultat da ne igra.